Dobar dan, draga djeco. Danas ćemo obraditi prvi dio jedne zanimljive lekcije iz prirode. Ja sam učiteljica Mara Babić, a tema današnjeg sata je raznolikost živih bića Jadranskog mora, prvi dio. Nakon današnjeg rada moći ćete prepoznati vrste Jadranskog mora, opisati poveznost pojedinih vrsta i povezati stanište s vrstom. Tijekom ove video lekcije promatrat ćete različite vrste koje žive u moru, čuti puno zanimljivosti i nekih detalja o morskim vrstama. Obratite pozornost i zapišite odgovore na sljedeća pitanja. Cijanobakterije sadrže klorofil koji sunčevu svjetlost prevodi u kemijsku energiju ugljikohidrata, to jest šećera, uz oslobađanje kisika procesom fotosinteze. Smatra se da su preci cijanobakterija bili prvi autotrofni proizvođači organske tvari i kisika na Zemlji. Kisik koji su u praoceanima stvarale cijanobakterije proširio se u praatmosferu, što je omogućilo stvaranje ozonskog omotača. Ozonski omotač je onemogućio prolaz UV zraka do Zemlje i tako su stvoreni uvjeti za razvoj života na kopnu. Ovu morsku vrstu prepoznat ćemo po mjehurićima kisika na smeđoj podlozi koje izgledaju kao biseri rasuti po stjenovitom morskom dnu. Nalazimo na dubinama 0 do 10 metara. Njene stanice su povezane u duge nitaste tvorevine koje možemo vidjeti golim okom. Jadranski klobučić je zelena alga neobičnog oblika. Izgleda poput japanskog suncobrana. U početku je zelen, da bi kasnije poprimio bjelkastu boju. Zanimljiv je i zbog toga što bez obzira na svoju veličinu od nekoliko centimetara, cijela alga je u stvari jedna stanica i jedan je od najvećih jednostaničnih organizama. Omiljena je hrana malog puža golača, koji uspijeva sačuvati klorofile iz alge i oni nastavljaju s fotosintezom u tkivu puža. Tako je to pravi pravcati puž na solarni pogon. Što su za kopno prašume? To su za more livade Posidonije. One su dom mnogobrojnih morskih stvorenja i u njima sve vrvi od života. To su mahovnjak, perjaničar, kozica, dugonoska, lubin i sipa. Zbog svoje važnosti u ekosustavu i ugroženosti, Posidonija je zakonom zaštićena vrsta. Spužve imaju asimetrično tijelo s brojnim sitnim otvorima. Promjenjiva sumporača, kao što joj i ime govori, kada se izvadi iz mora, ova spužva počne mijenjati boju. Najprije postane zelena, a zatim prelazi u modroljubičastu. Ovom spužvom se hrani žuti puž golač. Promjenjivu sumporaču na svojim leđima često nosi rakovica spužvonoša. Ova skupina žarnjaka je prilično raznolika. Osim koralja kakve poznajemo, u nju su svrstane i voskovice, gorgonije, moruzgve i vlasulje. Iako su naružene žarnim stanicama, pripadnici skupine koralja uvijek žive u nekoj vrsti zajednice s drugim vrstama, kao što je ovdje slučaj s mramornom vlasuljom i račićem čistačem. Smeđa vlasulja živi pričvršćena za dobro osvjetljene stijene na dubinama od 0 do 15 metara. Svjetlost je potrebna zbog algi koje žive u njenom tkivu i s kojima je u simbiozi. Među njenim lovkama često nađu sigurno utočište neke vrste rakova i riba. Smeđa vlasulja sadrži otrov koji u dodiru s osjetljivom ljudskom kožom izaziva ozljede slične opeklinama.
rešenci su skupina žadnjaka koji kraće vrijeme provode u sjedilačkom periodu života, a duži period provode kao meduze, slobodno plivajući period. Ime su dobile po tome što je vanjski rub zvona njihove meduze razdijeljen na 4 ili 8 rešnjeva. Od jadranskih vrsta za čovjeka je najopasnija morska mjesečina, dok uhvati klobuk uopće nije opasan. Morska mjesečina je relativno mala meduza, naraste do 20 cm duljine i do 6 cm promjera klobuka. Klobuk i lovke su ružičaste boje, posuti sitim ljubičastim točkicama. Pri kontaktu s ljudskom kožom javlja se jaka bol i nastaju ozljede slične opeklinama koje teško zarastaju, a nakon njih ponekad ostaje i ožiljak. Obitava pod površinom na dubinama od 0 do 10 metara, gdje lebdi i povremeno pliva. Iako je tipična meduza otvorenog mora, ponekad je morske struje i valovi nanesu do priobalnog i obalnog područja gdje je prijetnja kupačima. Obrubnjace, za razliku od režnjaka, veći dio života provode kao sjedilački organizmi na morskom dnu. Njihove meduze, slobodno plivajući organizmi, su manje i osim nekoliko većih vrsta, ne mogu se vidjeti golim okom. Čitava skupina je dobila ime po obrubu na klobuku meduza. Vrste koje žive u Jadranskom moru su većinom neopasne za ljude. Neke sjedilačke vrste obrubnjaka omiljena su hrana brojnim vrstama puževa, golača, te ih je stoga najlakše naći na njegovim grančicama. Žarne stanice koje pojedu, puževi spremaju u svojim mlečnim izraslinama i koriste ih za obranu, a svojim žarkim bojama upozoravaju neprijatelje da nisu jestivi. Morsko perce je zadruga sjedilačkih obrubnjaka koja oblikom podsjeća na pero. Prosječna dužina pera je 5 cm. Obitava na stjenovitom dnu, na dubinama od 1 do 50 metara, na mjestima s jakim strujanjem mora, kako bi lakše došlo do planktona kojim se hrani. Ribraši su na prvi pogled slični žarnjacima, osobito meduzama, no od njih se razlikuju po tome što su dvobočno simetrični i po tome što nemaju žarne stanice, pa tako ne predstavljaju opasnost za ljude. Imaju jajasto i okruglo tijelo, 2 lovke i 8 redova uzdužno položenih pločica, rebara, po kojima je cijela skupina dobila ime. Pločice su nastale spajanjem trepetljika i omogućuju im plivanje u svim smjerovima. Morski orah je nezavičajna invazivna vrsta koja izvorno obitava u zapadnom dijelu Atlantskog oceana. U Jadransko more vjerojatno je prenešen balastnim vodama preko oceanskih brodova. Pošto se hrani jajima i ličinkama riba, istovremeno se natječe s njima za iste izvore hrane, zooplankton, ovaj rebraš predstavlja veliku opasnost za prirodnu ravnotežu u Jadranu i zato je pod budnim okom znanstvenika. Ovo je jedan od bezbroj primjera kako čovjek svojim neodgovornim ponašanjem narušava prirodnu ravnotežu. Virjanci su jednostavne životinje s osjetilima za dodir, kemijskim osjetilima i jednostavnim očima koje registriraju promjene osvjetljenja. Grabežljivci su koji imaju neprohodno probavilo sa samo jednim otvorom. Zbog prosnatog oblika tijela nemaju posebne dišne organe, već kisik primaju procesom difuzije. Imaju zadivljujuću sposobnost regeneracije, obnavljanja tkiva i organa, pa gotovo od svakog dijela tijela može narasti nova jedinka. Pužu polagano po podlozi pomoću trepetljika na trbušnoj strani tijela. Morski vidnjaci su prilično veliki i često živih boja. Narančasti primjerak na slici naraste do 10 cm i živi na dubinama
od 5 do 50 metara. Zanimljivo je bilo promatrati njegovo kretanje, pri čemu svoje tanko, plosnato tijelo savršeno prilagođava obliku dna tako da izgleda kao kakva pokretna naljepnica. Vrpčare su prve životinje s razvijenim sustavom krvnih žila i optokom krvi zatvorenog tipa. Tijelo im je spljošteno, tanko, nalik vrpci s dva otvora. Dugački su uglavnom od nekoliko milimetara pa sve do jednog metra, a vrsta golemi vrpčar i do 55 metara što ga čini najdužom životinjom na zemlji. Dišu cijelom površinom tijela. Na nejasno odijeljenoj glavi nalaze se osjetila i jednostavne oči. Njihovo glavno obilježje je rilo, često s otrovnom bodljom, organ je za ubijanje plijena i za obranu. Biloprugi vrpčar ima tamno-zeleno ili smeđe tijelo s poprečnim bijelim prugama. U potpuno ustignutom stanju dugačak je do 40 cm. Živi ispod kamenja i u pukotinama stijena na dubinama od 1 do 10 metara. Aktivan noću, grabežljivac je, hrane se manjim mekušcima i drugim beskralježnjacima. Izgledom pomalo podsjeća na zmiju, a kreće se slično gujavici, nabiranjem i rastezanjem tijela. Zvijezdan ima valjkasto tijelo zelene boje dužine do 15 cm. Iz njega se isteže do 1,5 metar dugo, tanko i vrlo rastezljivo rilo koje je na kraju rasijepljeno na dva kraka. Rilo je ujedno i glavno obilježje zvijezdana. Razlika među spolovima je kod ove vrste izražena i vrlo zanimljiva. Mužjak je velik svega 2 mm i parazitira na ženki. Zeleni zvijezdan živi na tvrdom dnu u raspuklinama i prostorima između stijena i kamenja na dubinama od 3 do 100 metara. Iz raspukline viri samo rilo koje u slučaju opasnosti brzo uvlači. Veliki štrcavac crvelikog je oblika, može narasti do 20 cm. Živi ukopan u meko dno na dubinama 3 do 50 metara gdje nalazi hranu gutajući pijesak ili mulj. Na površini dna možemo ga zateći tek slučajno, ako ga izvuče kakva riba ili poslije nevremena s velikim valovima. Posebno je zanimljiv ribolovcima među kojima je poznatiji kao bibi. Smatraju ga jednim od najboljih mamaca za ribolov na moru. Prema položaju škrga u odnosu na srce, morski puževe se dijele na prednje škržnjake i stražnje škržnjake. Puzlatka je aktivna noću, a danju miruje ispod kamenja. Nalik je ljudskom uhu, pa je po tome dobila i naziv Petrovo uho. Naraste do 10 cm. Unutrašnja strana kučice je obložena sedefom. Na vanjskom rubu ima 14 do 16 malih otvora koji se prema vrhu kučice smanjuju. Puž ima veliko, snažno stopalo kojim se čvrsto drži za podlogu, vrlo ga je teško odvojiti. Meso je jestivo, ukusno, malo žilavo, za neke prave poslastice. Živi na dubinama od 1 do 30 metara. Brzinski je rekorder među puževima. Kreće se brzinom 50 do 70 cm u minuti, što znači da za sat vremena prepuže cijelo rukometno igralište. Hrane se algama, najdraža mu je morska salata. Škojkaši su prilagođeni sjedilačkom načinu života i rijetko se kreću. Imaju tijelo obavijeno plaštom koji izlučuju lijevu i desnu vaprenastu ljušturu, školjku. Imaju snažne mišiće zatvarače ljušture kojima kontroliraju otvaranje i zatvaranje. Neke vrste poput kapica koriste te mišiće za aktivno kretanje. Periska je poznata po atraktivnoj svjetlosmeđoj ljušturi u obliku izužene lepeze. Periska je najveći školjkaš Sredozemlja i može narasti i do 120 cm. Kroz perisku svaki sat prođe 6 litara morske vode koju filtrira kako bi iz nje izdvojila fitoplanktone
kojima se hrani. Živi zabodena u okometom položaju, na mekanom dnu, na dubini od 2 do 30 metara. Za morsko dno pričvršćene čvrstim nitima koje su nekada korištene za tkanje krajevske odjeće. A moguće je da je i poznato zlatno runo iz grčkih mitova bilo sačinjeno upravo od ovih niti. Poneka stvara malene bisere nepravilnih oblika, a često u njoj živi mali rak čuvar kuća. Ova atraktivna školjka vrlo je prorijeđena, pa strogo zaštićena zakonom o zaštiti prirode, a njeno je vađenje i posjedovanje zabranjeno. Stopalo je kod glavonožaca promijenjeno u krakove. Hobotnice ih imaju 8, a lignje i sipe po 10. Glavonožac se pokreće i mlaznim pogonom, koji im omogućuje nagla obrzanja, pa ih svrstavamo među najbrže morske životinje. Hobotnice su poznate kao organizmi koji inteligencijom i spretnošću krakova uspijevaju manipulirati predmetima, poput očepljivanja staklenki ili otvaranja školjkaša, pri čemu postave kamen između ljuštura. Iako su na prvi pogled vrlo slične, hobotnice i muzgavci je lako razlikovati. Na krakovima hobotnice imaju 2 niza prijanjalki, dok muzgavci imaju 1 niz. Prikrivanje mimikrija je sposobnost da se izgledom prilagodi okolini, a hobotnica je kao ostali glavonošci u tome vrlo uspješna. Pored toga što uspješno mijenja boju, ima i sposobnost nabiranja kože, prilagođavajući je okolini i tako postaje gotovo nevidljiva. Hobotnica je noćni lovac, hrani se rakovima i školjkašima. U Jadranu naraste do 20 kg. Obitava na dubinama od 3 do 30 metara. Bez obzira na svoju veličinu, može se provući kroz vrlo male otvore koje su tek nešto veći od njenog papagajskog kljuna. Ona je pak omiljena hrana dupina, medvedica i nekih riba. Svatko tko boravi na moru i susretne se s nepoznatom vrstom, može doznati što je vidio, da li je vrsta biljke ili životinje zaštićena, rijetka ili opasna. Isto tako, ako uoči neki oblik onečišćenja mora, može poslati tu informaciju i odgovorna služba će brzom akcijom ukloniti onečišćenje. Ovo možemo učiniti pomoću mobilne aplikacije Plavo oko, koja je namijenjena sustavnom bilježenju podataka o pojavama morskih organizama i onečišćenja mora s ciljem povećanja znanja o moru i njegovoj zaštiti. Vašom prijavom na aplikaciju Plavo oko dobit ćete u najkraćem roku informaciju o vašem opažanju u prirodi, a stručnjaci dobivaju korisne podatke koje im služe u daljnjim istraživanjima. Aplikaciju s uputama za instalaciju i korištenje možete pronaći na web adresi plavo.oko.hr. Hvala na pažnji. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i da ste naučili nešto novo. Ako imate pitanje o današnjoj temi, slobodno ih pošaljite Marinku na njegovu e-mail adresu. On je snimio ove fotografije i rado će vam odgovoriti. Do sljedećeg puta. Srdačan pozdrav!